E sad, vratimo se ovdje na to zašto sam ja danas ovu knjigu donio i zašto je ona važna. I zašto sam rekao da je prekretnička. Naime, iz ovih nekoliko biografskih crta koje sam vam prenio o autoru iz ove knjige, saznajete za njegove dvije osnovne preokupacije. Jedna je povijest hrvatsko-mađarskih odnosa, a druga je hrvatska manjina, hrvatska zajednica u Mađarskoj, njezin povijesni hod kroz minula stoljeća. Samo težište profesionalnog interesa autora jest na modernoj povijesti dugog 19. stoljeća, pa i ova knjiga posvećena, rekao sam, tom dugom 19. stoljeću, u kojem je slika Hrvata u očima Mađara doživjela neslućene uzlete i dakako Mađara u očima Hrvata, ali isto tako i dotad neslućene ponore, imamo li na umu Hrvatsko-Mađarski rat 1848. i Jelačićev pohod na Ugarsku. A u podnaslovu stoji kako se u pogledu preko Drave mijenjala slika drugoga. E sad, ta koncepcija slike drugoga jest jedan historiografski žanr, jedan trend koji je dakako vrlo živ proteklih desetljeća i u kojem se naš autor prepoznaje kao renomirani povjesničar koji prati suvremene trendove u historiografiji, koji svome zanatu povjesničara pristupa na najvišoj mogućoj razini kako se to radi danas u Europi i u svijetu. Prenoseći dakako svoja znanja i iskustva i ugrađujući ih u povijest hrvatsko-mađarskih odnosa i hrvatske zajednice u Mađarskoj. Do kraja 20. početka 21. stoljeća povijest hrvatsko-mađarskih odnosa bila je prilično, rekao bih, slabo istražena ili barem slabo prisutna u široj javnosti. Malo je bilo povjesničara s jedne i s druge strane koji su se bavili zajedničkim temama, još manje onih koji su jezik drugoga poznavali barem na razini prepoznavanja kad se sretnu sa izvorima i literaturom da znaju o čemu se radi. A i teme koje su se obrađivale u Hrvatskoj, a slično i u Mađarskoj, kad je riječ o konceptu nacionalne povijesti, uglavnom su dimenzije onoga drugoga uzimale u obzir onoliko koliko je bilo nužno da se objasne vlastiti fenomeni. A to da su Hrvati i Mađari živjeli više od 800 godina u zajedničkoj državi jest evropski fenomen prvoga reda. Sam po sebi vrijedan pozornosti. Godinama sam odlazio u Budimpeštu, Mađarski državni arhiv, istraživati ondje i vidio sam čitave zapravo ne fondove, nego sobe materijala i u onim ranijim razdobljima kad je zajednički jezik jednoga i drugoga naroda i njegove elite bio latinski, a i u 19. i 20. stoljeću kada su prevladali nacionalni jezici. Mnogi od tih fondova i danas su praktički netaknuti i pravi su rudnik za povjesničare s jedne i s druge strane. Osim toga, u ranijim studijima i pristupima dominirala je tradicionalna politička historiografija koja je dakako politička povijest koju ima, naravno, i u ovoj knjizi, jer je ona neizbježna, ali ova knjiga Dinka Šokčevića donosi društvene, kulturne, gospodarske i druge poglede na zajedničku povijest tijekom 19. stoljeća i donosi zapravo pokušaj jedne nove interpretacije. Naprosto na temelju činjenica koje je do kojih je autor došao u svojim istraživanjima. Jedan primjer u ovoj knjizi iznosi se ovako prilično hrabra i prilično rezolutna tvrdnja da u Hrvatskoj nije bilo mađarizacije. Dok je u hrvatskoj historiografiji taj problem mađarizacije, pogotovo u 19. stoljeću kada mađarski postaje službeni jezik u Ugarskoj, a hrvatski u Hrvatskoj, prisutan do dana današnjega. Na različite načine. E sad, u trenutku kad se ova knjiga s takvom tezom pojavila, to je bila prilično provokativna teza o kojoj dakako možemo polemizirati, ali ne bi se moglo reći da za nju baš nikakvih argumenata nema.
Ono što autor možda u ovoj knjizi nije razradio do krajnjih konsekvenci, a što bi se moglo dodatno razraditi, jest to da u povijesti tog fenomena koji se zove mađarizacija u dugom 19. stoljeću možemo razlikovati dva razdoblja. Prvo razdoblje je ona prva polovica 19. stoljeća koje se kod nas zove Ilirski pokret, narodni preporod, a u Ugarskoj je to doba reforme. A tu je bila prisutna jedna tendencija koja je do krajnje konsekvenci izvedena u mađarskim zakonima 1848. koji su propisivali da je mađarski jedini državni jezik u zemljama Ugarske krune, dopuštajući tek fakultativnu mogućnost da se u Hrvatskoj, dakako na razini županijske uprave, može koristiti i hrvatski jezik. I to je bio jedan od razloga, nesumnjivo, međusobnog rata do kojeg je tada došlo. Iako taj rat nije bio inspiriran isključivo hrvatsko-mađarskim nesporazumima, bio je tu i faktor Bečkoga dvora koji je imao svoje interese u tome ratnom sukobu. Stvari se mijenjaju tijekom druge polovice 19. stoljeća kada hrvatsko-ugarskom nagodbom i u njezinoj mađarskoj i u hrvatskoj verziji se izrekom propisuje da je službeni jezik u Banskoj Hrvatskoj hrvatski. Što je bio pokazatelj da je tadašnja mađarska politička i kulturna elita zapravo u onome što je bio njezin mainstream, da se tako izrazimo suvremenim riječima, odustala od zamisli da bi se Hrvati mogli mađarizirati, da bi mogli prihvatiti mađarski jezik i kulturu kao svoje u procesima oblikovanja modernih nacija. A da je svemu tome zapravo tako, jedan od pokazatelja jest i tadašnja statistika, odnosno popis stanovništva, primjerice ona iz 1900. godine, po kojem je Mađara u Ugarskoj, povijesnoj Ugarskoj između Drave i Karpata bilo jedva malo više od 50%, odnosno govornika mađarskog jezika kao materinskog, što je bila popisna kategorija, dok je s ove strane Drave u Banskoj Hrvatskoj bilo jedva 2% onih koji su se izjasnili da vladaju mađarskim jezikom, a 5% onih koji su se izjasnili da vladaju njemačkim, pa je li to bila mađarizacija ili možda germanizacija, a preko 50% onih koji su bili analfabeti pa nisu dobro znali ni standardni hrvatski, a kamoli mađarski ili njemački. Eto, to je zapravo bila realna situacija. I kada stvari pogledate sa tim očima, onda je zapravo ta mađarizacija jedan stereotip koji malo ima veze sa jezičnom asimilacijom. Ni danas nema puno Hrvata i Mađara koji znaju hrvatski, odnosno mađarski jezik, a ni tada u vrijeme zajedničke države nije ih bilo više nego danas. Međutim, ono što bismo mogli shvatiti pod pojmom mađarizacije, to je zapravo politička prevlast. Jer kad je mađarska elita, nagodivši se sa Franjom Josipom, dobila ugarsku polovicu Austro-Ugarske kao državu u državi, ona je to doživljavala kao mađarsku nacionalnu državu u kojoj postoji jedan dio koji se zove Hrvatska sa malo posebnim statusom u odnosu na neke druge dijelove te ugarske polovice. I to je jedan primjer gdje je naš autor zapravo pokazao da se tim temama može pristupiti na jedan uravnotežen način, na jedan način koji uvažava onoga drugoga. I negdje od tih ranih 2000. godina, od pojave ove knjige, počela intenzivnija komunikacija povjesničara s jedne i s druge strane Drave. Sam autor je bio primjerice organizator 2014. jedne sjajne bilateralne povjesničarske konferencije u Budimpešti, iza koje je izašao dvojezični zbornik. Bilo je čitav niz drugih akcija. I danas možemo reći da u dijalogu između povjesničara sa hrvatske i mađarske strane postoji priličan stupanj suglasnosti o brojnim fenomenima iz političke, kulturne, gospodarske i društvene
povijesti zajedničke tijekom proteklih 800 godina. I ta jedna kultura približavanja, razumijevanja drugoga u historiografiji dijaloga koja se gradi već 30 godina i u kojoj naš autor itekako participira i dapače na neki način i usmjerava te procese, vjerujemo da će živjeti u buduće. A ono što je njegova prednost, i s time ću završiti, da ipak prijeđemo na temu ovoga što nas danas primarno zanima, ono što je njegova prednost u odnosu na nas i u odnosu na mnoge kolege iz Mađarske je to što je on, kao Hrvat iz Mađarske, odličan poznavatelj oba jezika. On je tečan u oba jezika i oba su mu materinji. I tu je apsolutno suveren na način na kojim nitko od nas ne može, ne može zapravo parirati, nego ga u biti može slijediti i podržavati ovom osnovnom konceptu koji je on zacrtao, koji je razuman koncept i koji zapravo vodi prema zajedničkoj historiografskoj budućnosti na temelju bogatih spoznaja iz arhiva koje su još uvijek samo djelomično istražene, kako u Budimpešti, tako i u Zagrebu i na ostalim lokacijama. Dinka Šokčevića godinama poznajem, s njim odlično surađujem i znam i ovu njegovu drugu dimenziju koja se tiče povijesti Hrvatske zajednice u Mađarskoj, jer on je i sam, dakle, pripadnik te zajednice i ova knjiga je kruna njegova dosadašnjeg rada kad je riječ o toj problematici. Zadovoljstvo mi je bilo neki dan vidjeti ga na društvenim mrežama u Prisiki, Peresnje, u Zapadna Mađarska, gdje sam i sam često hodočastio radeći svoj magisterij posvećen Hrvatima u Zapadnoj Mađarskoj, a kasnije disertacijom jednom aspektu hrvatsko-mađarskih odnosa u 19. stoljeću. Evo, dakle, to je današnji autor, to je njegov pedigre, to je njegova kvaliteta, sa i vještina pera koju nam je podario ovu knjigu. A što se konkretno u toj knjizi krije, koji je tu sadržaj i koji je njezin inovativni doprinos i potencijal, ja bih vam se zahvalio na pozornosti, čestitao autoru i prepustio riječ mome dragom kolegi Robertu Skenderoviću. Hvala lijepa. Poštovane dame i gospodo, dragi prijatelji, evo ja ću nastaviti u tom tonu kako je kolega Holjevac pričao do sada. Dakle, prije svega još malo bi se osvrnuo na kolegu Dinka Šokčevića, njegovu važnost za našu historiografiju. Dakle, kolega Holjevac je rekao izvrstan poznavatelj naravno i hrvatskog i mađarskog jezika. Dinko Šokčević je isto tako izvrstan poznavatelj hrvatske povijesti i mađarske povijesti, ali ono što je jedinstveno kod njega je da on izvrstan poznavatelj, najbolji poznavatelj i hrvatske historiografije i mađarske historiografije. I upravo nam takva osoba treba i Dinko to izvrsno odrađuje, to znači on je taj koji gradi mostove između hrvatskih i mađarskih povjesničara, koji spaja, koji organizira skupove, koji okuplja oko različitih zajedničkih projekata i koji naravno ruši predrasude. Dakle, to je interesantno. Mi povjesničari volimo za sebe reći da smo doktori znanosti, međutim, isto tako svako od nas manje ili više robuje različitim predrasudama i jako nam je važan nekakav korektiv sa strane koji će nas usmjeriti, koji će nam otvoriti oči da bolje vidimo neke stvari, da bolje razumijemo neke povijesne procese, događaje, neke povijesne osobe. I Dinko je upravo taj most koji spaja hrvatsku i mađarsku historiografiju. Dakle, ova knjiga koju danas predstavljamo, to je kratka povijest Hrvata u Mađarskoj. Mađarski naslov je Mađar Oslag i Horvatok Rovit Trtenet. To znači, ta kratka povijest, što je problem kod kratke povijesti? Svakom povjesničaru je mnogo lakše napisati veliku povijest nego kratku povijest. Zašto? Zato što smo mi povjesničari svjesni da je svaki povijesni podatak koji donosimo u knjizi važan u određenom kontekstu, da radi se o uzročno-posljedičnim vezama. I onda kada morate
izbacite nekakve činjenice, nekakva imena iz knjige, vi ste svjesni da gubite tu uzročno-posljedičnu vezu i zato je pisanje kratke povijesti možda u neku ruku i mnogo zahtjevnije i teže nego pisanje velike povijesti. Dakle, to je stvarno izazov za svakog povjesničara. Međutim, kolega Šokčević je naravno izvrsno odgovorio na taj izazov. Zašto? Prije svega zato što je jako dobar povjesničar, što jako dobro poznaje temu kojom se bavio i on je bio u stanju sažeti tu povijest na evo ovu knjižicu koju danas predstavljamo. To jest nije knjižica, ona u biti većeg formata, ali opsegom je u odnosu na naša neka standardna autorska djela manja. Osim toga treba reći da je i sama tema povijesti Hrvata u Mađarskoj teška. Teška jer je slojevita. Slojevita je zato što je u biti hrvatska zajednica u Mađarskoj vrlo raznorodna, dakle imamo puno subetničkih identiteta, imamo puno, rekli bi, naslaga povijesti različitih migracija, različitih konteksta doseljavanja i tih subetničkih zajednica koje su u predmodernom vrijeme čak i bile često puta jako izolirane jedna od druge. Dakle, napisati jednu zajedničku povijest svih tih zajednica je opet jako teško kao izazov za sebe, ali naravno kolega Šokčević jako dobro poznaje sve hrvatske zajednice u Mađarskoj i on je to uravnoteženo i kvalitetno uspio napraviti. Možda bi bilo zanimljivo i za one koji recimo nemaju baš previše znanja o Hrvatima u Mađarskoj, zapamtio sam stranicu, pročitati koje su to sve zajednice, jer se iz toga vidi koja je to složenost posla istraživanja. Dakle, imamo zapadno-mađarske ili gradišćanske Hrvate, zatim imamo pomorske Hrvate, onda podravske Hrvate iz Šomačke i Baranjske županije, zatim bošnjački Hrvati u Baranjskoj županiji, u istoj županiji imamo i šokačke Hrvate koji žive i u Bačko-Kiškunskoj županiji, zatim imamo bunjevačke Hrvate, podunavske Hrvate koji se protežu sve gore do Budima i Pešte, to je Budimpešte u okolici Kalače i tako dalje. I dakle, unutar tih podunavskih Hrvata opet imamo neke podskupine, recimo Raci ili Bunjevci Peštarske i Ferske županije, to jest Senandrijski Dalmatini. Dakle, ta jedna složenost identiteta je u osnovi i naše, rekao bih, bogatstvo, ali isto tako i naš velik problem, o čemu se kolega Šokčević zaista temeljito i kvalitetno je se posvetio u ovoj knjizi. Dakle, sad kažem nešto o samoj formi. Dakle, rekao sam, ona je, nije jako debela, ali je lijepog velikog formata. Mi povjesničari, kada otvorimo knjigu, odmah gledamo kakav je tekst, jel se da čitati, kakve su ilustracije. Dakle, tekst je vrlo čitak, ilustracije su jako lijepe. Ono što je važno, ilustracije su u funkciji teksta, to znači one nisu izabrane samo da bi vizualno uljepšale, nego su one doista u funkciji teksta. Ima i puno zemljovida, ima jedan lijep zemljovid koji nisam izgubio, hvala Bogu, pa vam mogu pokazati. Obično se ti zemljovidi znaju negdje zagubiti, ali to je zemljovid hrvatskog stanovništva u Mađarskoj koji, ako kupite knjigu i ako ga čuvate, jer je vrlo pregledan. Dakle, u svakom slučaju, vizualno je knjiga izvrsna i lijepo se lagano čita i sadržajna je, ali naravno ono što je presudno za kvalitetu ove knjige je sam autor i njegov autorski pristup. Dakle, kolega Šokčević je vrstan povjesničar, međutim, kod nekih vrsnih povjesničara imamo problem da su njihovi tekstovi previše znanstveni, da se teško čitaju, a u biti vještina je u tome da se teške teme mogu objasniti na jednostavan način široj publici, tako da će ova knjiga izazvati sigurno interes i znanstvene zajednice, dakle povjesničara, ali i svi oni koji nisu povjesničari moći će kroz tu knjigu lagano prolaziti i razumjeti poruke koje je autor u ovoj knjizi želio izreći. Dakle, što se tiče samog sadržaja, to isto je zanimljivo,
imamo dvije boje, prvi dio je na mađarskom, drugi dio je na hrvatskom, odmah znate, tražite svoj jezik u kojem ste bolji i onda možete lagano čitati štivo. Ima uvod i 14 poglavlja koja su kronološki poredana od doseljavanja Hrvata pa do dadašnjice. Pokušao sam naći koja je zadnja godina u knjizi, mislim 2015. ima još nešto iza, ne, to znači do današnjice. E sad, što se tiče samog sadržaja. Rekao sam, povijest Hrvata u Mađarskoj je slojevita. Tu ima puno problema, puno tema o kojima bi se moglo naširoko pisati, ali smisao ovakvih kratkih knjiga koje su kratak pregled povijesti je u tome da informiraju što širi krug ljudi i to znači da i one ljude koje recimo ne znaju o nekim temeljnim problemima iz povijesti Hrvata u Mađarskoj da ih informiraju. Meni bilo jako interesantno vidjeti kako je kolega Šokčević na tako malom broju kartica uspio obuhvatiti te temeljne probleme i kako ih je obradio. Dakle, prvi problem je to ta naša subetnička raznorodnost koja je istovremeno naše bogatstvo i naš problem, identitetski problem. Zašto? Zato što se, rekao sam, u predmoderno doba su te naše subetničke zajednice, dakle ti Bunjevci, Šokci, Dalmatinci i tako dalje, živjeli su često puta izolirano jedni od drugih i, i ti subetnički identiteti su nekad imali zapravo tendenciju da postanu dominantni identiteti i to je naš problem kao nacionalne zajednice, nacionalne manjine u Mađarskoj od početka pa sve do danas. Kolega Šokšević je tu jako dobro obradio sve te subetničke identitete tako da se za svaki od njih može dobiti temeljne informacije i vidjeti kako su nastali i na kojem prostoru su opstali i njihova povijest i odnos naravno prema hrvatskom nacionalnom identitetu. Recimo, ima puno nekih detalja koji su zanimljivi iz naše povijesti. Dakle, naravno, kroz ta silna stoljeća postojala je i nekakva prirodna asimilacija Hrvata. Dakle, mnoge naše zajednice su i nestale. Recimo, nikad nisam razmišljao previše, a u ovoj knjizi sam našao o povijesti Hrvata oko Blatnog jezera. Dakle, kolega Šokčević je o njima pisao, ima dosta povijesnih izvora, zanimljivi su kao zajednica, dosta dugo su opstali, sad ih više praktično, ali nema, ili, ima još, nema, jel? To znači, to su neke epizode iz naše povijesti u Mađarskoj koje su zanimljive. Zanimljiv mi bi isto bio odnos prema ilirskom identitetu i općenito taj ilirizam, naš ilirizam u Mađarskoj koji nije počeo sa Ljudevitom Gajom i nacionalnim preporodom, nego mnogo ranije. U tom kontekstu vrlo važna je provincija, Franjevačka provincija Svetog Ivana Kapistranskog koja je djelovala na području današnje Slavonije i Podunavlja. I onda mi u principu povjesničari toga prostora to objašnjavamo i našim Slavoncima, da nije to naša kultura predmoderna u Slavoniji, nije samo slavonska kultura, nego ona slavonsko-podunavska, ta ugarska dimenzija je jako velika i značajna, u tom smislu jako važan je budimski kulturni krug sa brojnim imenima brojnih Franjevaca, Emerik Pavić i drugi poznati Franjevci iz tog prostora koji su jako puno djelovali, objavljivali, dakle oni su utjecali na našu znanost i našu književnost i na naš identitet u tom smislu pripreme za ilirski pokret koji se dogodio kasnije pod vodstvom Ljudevita Gaja. Recimo, to je isto jedan jako važan i zanimljiv prilog u ovoj knjizi. Također, neke epizode koje su možda široj javnosti, recimo povjesničarima u Hrvatskoj, manje poznate kao što je osnutak Pečuške ilirske čitaonice 1839. godine. Dakle, općenito hrvatska zajednica u Pečuhu je bila vrlo jaka, zanimljiva, bogata, dugotrajna i hvala Bogu i danas je vrlo aktivna, ali to je kao jedna poruka prije svega povjesničarima iz Hrvatske
koji često puta i ne zalaze preko Drave vidjeti što se događalo na drugoj strani, a u određenim važnim nacionalnim procesima za nas postojala je i priča sa druge strane Drave i Dunava koju apsolutno treba uvrstiti u našu nacionalnu povijest. E sad, što se tiče tih subetničkih identiteta i odnosa prema nacionalnom identitetu. Dakle, s jedne strane, ti subetnički identiteti su vrlo složeni i ova knjiga to dobro objašnjava, ali isto tako, oni nisu, te subetničke naše zajednice nisu bile međusobno potpuno izolirane, nego su međusobno komunicirale. I što su stoljeća prolazila, to su sve više međusobno komunicirale. Tako da pogotovo matične knjige i neki drugi izvori pokazuju njihovu međusobnu povezanost i to isto kolega Šokčević u ovoj knjizi jako dobro pokazuje. Tu je recimo interesantno da imamo hrvatsku zajednicu u Budimpešti u kojoj smo imali skoro sve te subetničke identitete, je li tako? Dakle, imali smo i dalmatijski, i ilirski, i šokački, i bunjevački identitet i u pojedinim fazama su oni međusobno se nadjačavali. A interesantno je, postoje uz njih naravno i hrvatski identitet i kolega Šokčević spominje ono što ja uvijek volim spomenuti kad smo u Budimpešti postoji Horvatuca, to je naša hrvatska ulica koja je dobila ime prema hrvatskoj varoši koja je bila na tom području, to je sa budimske strane. To znači to je jedan dio našeg identiteta koji je ostao sve do danas i mislim svi Hrvati koji odlaze u Budimpeštu mogli bi si dati truda i posjetiti tu ulicu da vide gdje je bila ta hrvatska varoša. I da idemo prema kraju, koliko imamo još vremena, vrijeme brzo prolazi. Dakle, kolega Šokčević je napisao i objasnio važnost hrvatske povijesti u Vojvodini, u Mađarskoj kroz sva stoljeća, od doseljenja pa do sadašnjice. Meni je naročito drago da je u pogovoru knjige napisao ove riječi koje pokazuju da je ova knjiga nije samo nekakav spomenik prošlosti, nego je da ona napisana zato jer hrvatska zajednica u Mađarskoj ima i budućnost i ja bih vam to volio sada u par riječi pročitati. Dakle, kaže ovako, hrvatsku zajednicu u Mađarskoj već su u drugoj polovici 19. stoljeća oplakali neki autori iz Hrvatske. Recimo Nikola Tordinac već tada je najavio nestanak Hrvata u Pečuhu i okolici, no Pečuh je danas jedno od najjačih kulturnih središta Hrvata izvan granica Republike Hrvatske. Znameniti povjesničar Vjekoslav Klajić Baju već 1883. godine naziva grobnicom Bunjevaca, a ipak ovu je knjigu napisao kolega Dinko Šokčević, bajski Bunjevac, koji, baš kao i biskup Antunović, sebe voli nazivati i Hrvatom i Bunjevcem. A Hrvati pak u Mađarskoj, oslabljeni, a ne i slomljeni, još uvijek postoje. Evo, ja se nadam da je ova knjiga i zavjet za buduća pokoljenja, da uče o svojoj povijesti, da budu svjesni toga da su i prethodne generacije Hrvata u Mađarskoj imale teške trenutke, da su morali se boriti s raznim problemima, da su ipak, usprko svemu tome, gradili svoju zajednicu, gradili svoje institucije. I eto, moram priznati da je u ovih 30 zadnjih godina doista ta izgradnja hrvatske zajednice i hrvatskih institucija jako napredovala i da je i rad Dinka Šokčevića u sve to snažno ugrađen, a naravno meni je posebno draga ova dimenzija njegova znanstvena povijesnog pisanja. Nemam evo druge nego preporučiti vam, uzmite knjigu u ruke i pročitajte. Hvala. Pa, s obzirom da je vrijeme poodmaklo, ja ne bih držao tu predavanje, nego bih samo htio iskazati riječi zahvale. Pa, prvo, možda ipak to moram reći da o našim subetničkim skupinama je napisano već nekoliko monografija, i to debelih znanstvenih radova. Ono što je kolega Skenderović spomenuo, da to su
debele, sa vrlo znanstvenim, strogim znanstvenim stilom pisane knjige, ali još, da bude još gore, to su jako nedostupne, dakle, ne možete ih se kupiti nigdje, dakle, možete naći njih u knjižnicama samo, praktički. I osim toga, to nije, ne samo to je problem što nije za širu publiku, nego ne postoji, odnosno nije postojala do sada knjiga koja govori o svim hrvatskim skupinama u Mađarskoj, koja povezuje Hrvate u Mađarskoj. Baš na promociji u Baji prije tjedan dana je kolega moj, Stjepan Blažitin, rekao da je nit vodilja te knjige da obuhvati Hrvate u Mađarskoj. Dakle, da je govori o njima kao jedinstveno nacionalnoj manjini. To što je došlo do objavljivanja ove knjige, tu je, ja sam počeo tu knjigu pisati na mađarskom za nekog mađarskog nakladnika prije puno, puno godina, ali nije na kraju knjiga izišla. Ali bolje, jer ovako u dvojezičnom izdanju puno više vrijedi. A tu bi se svakako trebao zahvaliti predsjedniku Hrvatske državne samouprave Ivanu Guganu, jer on je podržao tu ideju da se ova knjiga tiska i naravno pomogao je pri nabavci potrebnih sredstava da knjiga ne samo da bude lijepo onako tiskana u nekakvom mekom izdanju, nego da bude onako i lijepa. Naravno, tu je i zasluga nakladnika Čabe Horvata, ali ovdje bi trebao spomenuti jedan naš projekt. Ovo je kratka povijest Hrvata u Mađarskoj. Međutim, započeli smo projekt jedne velike monografije o povijesti kulture Hrvata u Mađarskoj i tu dobivamo podršku, i ne samo podršku, nego i financijsku podršku od Ureda za Hrvate izvan granica Hrvatske, od gospodina Milasa i njegovih suradnika, oni nas podržavaju, a mislim da dobivamo potporu ili ćemo dobiti još i od zaklade Betlem u Mađarskoj, dakle od mađarske vlade, i sad već je formirana ekipa, manje više, i već smo krenuli sa istraživanjima na veliko. Ovdje bih samo to spomenuo da najveća bijela mrlja u cijeloj našoj povijesti, dakle u povijesti hrvatske zajednice u Mađarskoj, je druga polovica 20. stoljeća, razdoblje socijalizma. Tu zapravo ima vrlo, vrlo malo radova. Obično ti radovi su nastali u doba socijalizma, dakle treba oprezno pristupiti čitanju tih knjiga, jer pola toga možda nije istina. Dakle, moramo pogledati izvore, pa smo krenuli u istraživanje tih izvora. Naravno, gledamo partijske izvore, gledamo izvore tadašnje vlade, a ja sam se obvezao da ću pogledati izvore tajne policije. Na sreću, u Mađarskoj postoji poseban arhiv s materijalima tajne policije i već me je bivši ravnatelj, odnosno prvi ravnatelj te ustanove, kolega Đorđe Armati, s kojim sam surađivao u Peču, već mi je skrenuo pozornost na nekoliko vrlo važne spise o kojima dobivamo nekakvu drugačiju sliku o akterima naše prošlosti između 45. i 89. godine. Dakle, nadam se da ćemo to uspjeti istražiti, pa ako bude istraženi materijal, onda naravno želimo to i objaviti. Zahvaljujem svima, izuzetno mi je drago, pa da ste se odazvali u tako velikom broju, pa tu bi imam blizu stotinjak gostiju. Oni su najvažniji, bez publike nema smisla pisati knjige. Hvala vama lijepo i hvala Matici Sjelenika i hvala i Damiru Agičiću i Kliofestu što su nam omogućili ovaj susret. Hvala.